Poštovani gledatelji, ja sam Josipa Bani, gledate vijesti Mreže TV. Bolje funkcioniranje gradske uprave i Zagrebačkog holdinga, revitalizacija gradskih prostora, zapošljavanje te održivo gospodarenje otpadom temelji su predizbornog programa Sandre Švaljeg kojim namjerava prekinuti 16-godišnju vladavinu Milana Bandića u gradu Zagrebu. Predizborni program Zagreb može sve sadrži 10 ključnih točaka, a nakon brojnih nagađanja kandidaturu Sandre Švaljeg za gradonačelničku fotelju po prvi puta javno je podržao zagrebački HSLS. Obraćam se svim slobodnim ljudima ovoga grada koji ne žele na njegovom čelu vlastodržce i njihove slijepe pristaše i sljedbenike, nego modernu, otvorenu upravu koja prihvaća i potiče dijalog s građanima i uvažava njihove stavove i želje. Ovim riječima Sandra Švaljeg predstavila je program Zagreb može sve, čija je okosnica unapređenje rada gradske uprave, jačanje poduzetničke klime, bolje upravljanje gradskim prostorom te rješavanje pitanja otpada. Uvijek treba krenuti od vrha, tamo gdje se donose odluke, a odluke se donose u gradskoj upravi i u upravi Zagrebačkog holdinga. Prema tome i naglasila sam u programu, i gradska uprava i Zagrebački holding trebaju doživjeti ozbiljnu transformaciju. Samom promjenom načina funkcioniranja gradske uprave i Zagrebačkog holdinga zapravo ću omogućiti da im komunalna usluga bude kvalitetnija i lakše dostupna uz primjerene cijene, što mislim da je najvažnije za Zagrebčane. Nakon brojnih nagađanja, kandidaturu Sandre Švaljeg za gradonačelničku fotelju po prvi puta javno je podržao zagrebački HSLS. Možemo reći da je službena utrka i počela, jer sa obzirom da je gospođa Švaljeg danas predstavila viziju razvoja grada Zagreba. Ono što se nama u zagrebačkom HSLS-u iznad svega sviđa, to je fokusiranost ne na prošlost, ne na sadašnjost, nego prije svega na budućnost i iznad svega dijalog sa građanima. Mislim da upravo kroz taj dijalog gospođa Švaljeg može razviti sjajnu priču za grad Zagreb. Predizborni program Zagreb može sve sadrži 10 ključnih točaka, problema koji čekaju promjene, kojima Sandra Švaljeg namjerava prekinuti 16-godišnju gradonačelničku karijeru Milana Bandića. Ja vidim Zagreb kao moderan grad i mislim da mogu donijeti tu modernost gradu Zagrebu. Osim toga, poznajem brojna područja upravljanja gradom, poznajem ih i teoretski, ali i praktično. Imala sam priliku vidjeti kako drugi gradovi upravljaju svojim gradskim resursima i mislim da doista Zagreb ne mora zaostajati za drugim gradovima, a ja to mogu osigurati. Općina Berek već godinama pripada u područja posebne državne skrbi. Nezaposleni stanovnici ili oni slabijeg imovinskog stanja razmišljaju o odlasku u gradove ili inozemstvo, a kako bi ih se zadržalo, potiče se natalitet. Svako novorođenče s područja općine, a u protekloj ih je godini na svijet došlo 11, dobije 1000 kuna iz općinskog proračuna. Općina Berek pripada u područja posebne državne skrbi. Nezaposleni stanovnici ili oni slabijeg imovinskog stanja razmišljaju o odlasku u gradove ili inozemstvo, a kako bi ih se zadržalo, potiče se natalitet. Svako novorođenče s područja općine, a u protekloj ih je godine na svijet došlo 11, dobije 1000 kuna iz općinskog proračuna. I obavezno dobiju poklone ovoga i novorođeni i oni malo starih i tako da imamo evo dosta ovoga situacija gdje koliko najviše možemo, pomažemo i dajemo za taj dio. Srednjoškolcima općina sufinancira smještaj u domu ili privatnom aranžmanu, te autobusnu kartu do škole. 50.000 kuna godišnje izdvaja se iz proračuna za prehranu učenika u školama. Nijedno dijete uz sve one koje sami roditelji plaćaju, jedin određeni dio županija, ali općina Berek ovoga plaća za određeni broj djece kako osnovnoj školi Berek, tako osnovnoj školi Trnovitički Popovac. Iako škola nije na području naše općine, djeca sa naše općine pohađaju tamo, tako da financiramo i za jedne i za druge. Mora se ulagati ako općina želi živjeti, dodaje Tonković. Mi svake godine vodimo brigu o budućnosti toga sela, ovoga budućnosti naše općine. Tako i evo, kreće mala škola koju dugi niz godina organiziramo. Mnogo je tu aktivnosti koje mi pomažemo, naših poljoprivrednika, naših socijalno ugroženih osoba. Dio proračunskih sredstava namijenjen je poljoprivrednicima. Uvijek izlazimo u susret od nabavke junica, od osiguranja poljoprivrednih usjeva, pomoći određeni koliko je moguće i prema samim potrebama. A ono što je najbitnije, najveće, to su sredstva
novca koja isključivo, da ne kažem, za poljoprivredu, uređenje samih tih poljskih puteva, da i ti mogu jednostavnije i lakše ovoga doći. Kako bi se pomoglo onima koji ne mogu pronaći zaposlenje, općina je provodila projekt javnih radova. Nekoliko mjeseci na taj se način pomagalo starije i nemoćne, odnosno one koji nisu mogli sami obavljati kućanske poslove. Kašnjenja vlakova po 180 minuta, radovi o kojima nisu obaviješteni putnici i ukidanje linija, sve su to problemi s kojima se suočavaju korisnici Hrvatskih željeznica. Kako bi im olakšao život, student Fakulteta elektrotehnike i računarstva Josip Šalković razvio je iznimno korisnu mobilnu aplikaciju. Svi oni koji putuju Hrvatskim željeznicama nerijetko se moraju obružati strpljenjem i pripremiti na neugodna iznenađenja. No zahvaljujući mladom studentu Fakulteta elektrotehnike i računarstva te njegovom izumu, takve situacije moguće je i zaobići. Riječ je o aplikaciji koja prikazuje vozne redove Hrvatskih željeznica, prikazuje stanje u prometu, radove na pruzi i još puno toga. Na tu ideju sam došao zato jer sam koristio već jednu sličnu aplikaciju i mogu reći da je bila dosta dobra, no međutim HŽ je blokirao pristup serveru i postala je beskorisna. Nakon toga sam skinuo službenu aplikaciju HŽ-a. Kažem, ona je za mene dosta dobra, ali nema dosta informacija koje meni, recimo, primarno meni, a znači dalje i drugim korisnicima trebaju, kao recimo kašnjenje vlakova, što je po meni najvažnija značajka u HŽ-u. Za razvoj jedne takve aplikacije Josipu je trebalo mjesec dana kontinuiranog programiranja, dizajniranja sučelja te razvoja baze podataka. No sada građani na jednom mjestu mogu saznati sve o kašnjenju vlakova, radovima na pojedinim dijelovima trase, ali i broj presjedanja te na koji peron stiže njihov vlak. Kada se aplikacija pokrene, odmah vam se znači izlistava, to jest prikazuje pregled voznog reda. Tu možete znači mijenjati mnoge parametre osim polaznog i odredišnog kolodvora. Stavite recimo neki via kolodvor preko kojeg želite ići, možete staviti recimo putovanje u jednom smjeru ili povratno putovanje, možete riktati broj ljudi koji će znači putovati, razred vlaka. Budući da mnogi željeznički kolodvori nemaju adekvatno stajalište, aplikacija je vrlo korisna u ovom zimskom periodu jer putnici ne moraju čekati vlak koji kasni primjerice 180 minuta. Ovaj inovativni pothvat prepoznale su i Hrvatske željeznice. Već me kontaktirao jedan čovjek iz HŽ-a i ponudio mi suradnju, što me dosta ugodno iznenadilo jer nisam planirao da će mi se službena osoba HŽ-a javiti. Tako da sam bio ugodno iznenađen, pa vidjet ćemo sada. Ponudio mi je isto znači, ono, da ću raditi neke projekte za njih. Aplikacija HŽ Putnički prijevoz razvijena je prije 6 dana, a već sada ima gotovo 1000 korisnika. Dostupna je na svim Android uređajima. U Sisku je održan završni okrugli stol projekta Važno je zvati se Rom. Provodio ga je projekt građanskog prava Sisak s partnerima tijekom godinu dana. Financirala ga je Europska unija, sufinancirao Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske i Fondacija Otvoreno društvo. Potaknuti pripadnike romske nacionalne manjine na izjašnjavanje kao Roma, osnovni je cilj projekta Važno je zvati se Rom, koji je projekt građanskih prava Sisak u suradnji s partnerskim udrugama provodio posljednjih godinu dana. Popisom stanovništva iz 2011. godine dijagnosticiran je jedan problem kako se Romi ne izjašnjavaju kao Romi. Službeni podaci popisa iz 2011. godine govore kako u Republici Hrvatskoj, odnosno Sisačko-moslavačkoj županiji, živi 1463 Roma. No međutim, naši podaci Romskog kulturnog centra govore da samo u Capraškim Poljanama, najvećem romskom naselju u Sisačko-moslavačkoj županiji, živi više od 1500 Roma. Činjenica je to koja zabrinjava, jer bez stvarnog utvrđenog broja Roma ne možemo uopće ni shvatiti kompleksnost problema sa kojim se romska nacionalna manjina kao najugroženija manjina u Republici Hrvatskoj nalazi. Pretpostavlja se kako na području Sisačko-moslavačke županije živi između 5 i 7 tisuća pripadnika romske nacionalne manjine. Mislim da je to jedna brojka naših Roma koji su stvarno tu, koji žive tu i koji su to nastanjeni i koji su starosjedioci. Kroz ovaj projekt, kao što sam rekao, mi želimo osvijestiti našu romsku populaciju i znači, te nekakve razbit predrasude. Znači, rat je prošao i znači, mogu se deklarirati kao Romi, ali imali smo prilike Romi koji su bili na području Gline i dan danas se deklariraju kao, znači, kao neka druga ostala neka manjina ili većinskog naroda, znači žele biti ili Hrvati ili bilo tko, samo ne Rom. Stoga je nemoguće utvrditi točan broj pripadnika te nacionalne manjine,
On je bitan poneprije kako bi se pokušali riješiti mnogobrojni problemi s kojima se Romi susreću. Ovom prilikom želim poručiti svim Romima da se moraju deklarirati kao Romi i da svoju djecu moraju, naravno, prilikom rođenja upisati u knjiga državljanstva kao Rom. Znači da budu Romi i da se nemaju kakvih strahova da, ili nekakvih predrasuda, to je sve ostalo iza nama. Znači mi moramo biti Romi i to što jesmo. To je jedna velika nacionalna manjina koja je stvarno bogata i svojim plesom i svojim jezikom i nekakvim kulturama. Projekt imao za cilj upravo detektirati ljude koji se ne izjašnjavaju kao Romi, koji imaju jedan strah, jednu bojazan od diskriminacije i potaknuti ih upravo na to da se izjašnjavaju kao Romi. To je samo jedna od aktivnosti, kao i ovaj okrugli stol koji su se provodili u ovih godinu dana. Tako je projekt građanskih prava Sisak tijekom provedbe projekta uz posjete romskim naseljima u Sisačko-moslavačkoj županiji i pravnim savjetovanjima u uredima PGP-a te putem besplatnog pravnog telefona savjetovao Rome o pravima koja im pripadaju na osnovi činjenice da su Romi. Slijedi pregled kratkih vijesti. Moždani je udar drugi vodeći uzrok smrtnosti u svijetu te glavni uzrok invaliditeta. Njega godišnje doživi čak 15.000 Hrvata. Kako bi građane informirali o važnosti prevencije, o simptomima i pravovremenom reagiranju, Klinički bolnički centar Sestre Milosrdnice organizirao je povodom Svjetskog dana moždanog udara edukativnu javnozdravstvenu akciju na Zagrebačkom Cvjetnom trgu, čiji pokrovitelj grad Zagreb. Ja sam dobio moždani udar u 11. u 16. sam od kuće. Kad sam došao kući, počelo me gusto, otpelja na rebro. Ne sjećam se ništa 8 dana prvi. Na ušću malog mozga, lijeva vertebralka je zatajila. I nisam mogao gutat, govoriti i hodat. 8 dana u komi, a nakon 46 dana sam igrao košarku u Krapinskim Toplicama. I sad, ovo posebno zabilježite, i pobjedio na hakl 2-2, ja i docenta Bakrana i njegovu kolegicu sestru. Želimo naglasiti dvije stvari. Jedno je prevencija s kojom se značajno može smanjiti rizik od moždanog udara i drugo je važnost da naši pacijenti prepoznaju simptome moždanog udara i da nam dođu što ranije u bolnicu. Jer danas su nam na raspolaganju konačno nakon dugo desetljeća vrlo moderne metode otapanja krvnih ugrušaka u glavi. Na način u žilama mozga, na način da možemo te ugroške eliminirati i znatno popraviti ishod pacijenata koji boluju od moždanog udara i njihovu sudbinu i budućnost naravno. Turistička zajednica Sisačko-moslavačke županije objavila je javni poziv za podnošenje zahtjeva za sufinanciranje turističkih projekata i manifestacija u 2017. Za sufinanciranje turističkih projekata i manifestacija mogu se prijaviti turističke zajednice gradova i općina Sisačko-moslavačke županije i to s najviše 5 projekata ili manifestacija. Organizacija i realizacija turističkih projekata i manifestacija na području županije sufinancirat će se u iznosu do 20.000 kuna, a rok za predaju prijava je 4. studenoga. Marijana Šulentić nova je mala gradonačelnica Grubišnog polja. Odlučili su članovi Dječjeg gradskog vijeća, inače savjetodavnog tijela gradske vlasti po pitanju potreba i želja najmlađih stanovnika. Nova mala gradonačelnica najavila je kako će u dvogodišnjem mandatu, među ostalim, organizirati pomoć za financijski ugrožene obitelji, te jednom mjesečno u sklopu škole učenicima omogućiti razgovor s psihologom. U gradskoj dvorani u Kleincu je uz prisustvo pokrovitelja, bivših ravnatelja i učitelja, predstavnika javnog i kulturnog života, održana svečana sjednica s predstavljanjem monografije 175 godina javnog školstva u Kleincu. Učenici i učitelji osnovne škole Antuna Mihanovića s ponosom su ispričali priču o dugoj tradiciji svoje škole koja je počela s radom 1841. godine u Franjevačkom samostanu. Velik broj uzvanika okupio se na svečanoj sjednici kojom je obilježeno 175 godina postojanja javnog školstva u Kleincu. Moram priznati da je ovo premašilo sva moja očekivanja. Moram prije svega iskoristiti priliku i da čestitam 175. godišnjicu školstva moje škole, naše škole na području grada Kleinca i svim učiteljicama i učiteljima koji su kroz sve ovo vrijeme svoje znanje, trud, energiju, entuzijazam usmjerili na učenje naše djece.
i današnje djece. Iako je danas tehnika napredovala pa su informacije dostupne na svakom koraku, učiteljski poziv je nenadomjestiv, što je dokazano velikim brojem poznatih Klančana. Ima jedan kutak, znameniti Klančani, da su u ovu školu išli i Ivo Broz, i Oton Iveković, i Krsto Iveković, i Anton Augustinčić, da su to ljudi koji su napravili svjetske karijere, koji su stavili traga i na području i bivše Jugoslavije, i Kraljevine Jugoslavije, i Austro-Ugarske, i naravno današnje naše Hrvatske, i nema puno škola u Hrvatskoj, pogotovo u takvim malim mjestima kao što je Klanjec, a da su njihovi učenici ili njihovi mještani dali takav veliki doprinos općenito u razvoju društva. Takva povijest školstva je u neku ruku i obaveza da se današnje školstvo u Klanjcu održava na visokoj razini. Materijalna situacija i danas nije bajna, kao što ni kroz povijest nije bajna što se tiče školstva, ali grad Klanjec pokušava pomoći maksimalno koliko je moguće. Mi sufinanciramo, odnosno financiramo prevoz učenika koji nemaju to pravo na osnovu pedagoških standarda. Financiramo školu plivanja, sufinanciramo školu u prirodi. Gradska uprava Klanjca se redovito odaziva i pomaže u svim inicijativama koje dolaze iz škole, jer se svaka kuna koja je uložena u obrazovanju višestruko vraća. Unatoč skromnim proračunskim sredstvima, ceste se moraju uređivati, govore u općini Berek, koja je od županijske uprave Bjelovarsko-bilogorske županije na održavanje dobila 30 km cesta. Postavljaju si u općini pitanje, ako se na taj način provodi decentralizacija, zašto nisu dobili i financijska sredstva za održavanje prometnica? Od gotovo 137 km prometnica koliko je Županijska uprava za ceste Bjelovarsko-Bilogorske županije predala na upravljanje općinama i gradovima, općina Berek dobila je 30 km cesta, makadama i zemljanih puteva. No nije dobila i novac za njihovo održavanje. Samo za tu novu, nenadanu stavku iz proračuna je općina morala namaknuti oko 150 tisuća kuna. Ponovo moram napomenuti ovu decentralizaciju koju slušamo svaki dan, gdje već su nam pune uši toga. Svi bi decentralizirali nešto, samo ne bi sredstva. Evo tako smo mi ti 30 km županijskih cesta dobili na općinu Berek, a ni kilometra, odnosno ni kune, da možemo sanirati novce i dalje, neko ubire drugi, a mi samo smo dobili na održavanje ceste. Uskoro dolazi zima, a s njom i snijeg. Općini to znači novi trošak za najam ralica. Te ceste koje smo dobili, Županijske uprave za ceste i one naše koje smo imali, to će jedan veliki teret biti za naš proračun, a sredstava jednostavno nemamo i ne znamo da li će ova vlada, nadamo se da hoće ovoga, sjesti malo razmotriti takve situacije pa da i mi dobijemo za te naše lokalne ceste određena sredstva. Jer sve ode za državne ceste, za županijske ceste, za naše lokalne koje su isto bitne za održavanje, ni kune. Unatoč skromnim sredstvima raditi se mora. Završeni su tako radovi na mostu u Novom Selu. Koji je pred 4 mjeseca bujica, odnosno ono veliko nevrijeme koje je bilo na području naše općine, odnijelo, tako da smo morali izgraditi novi most. Evo, konačno je gotovo, investicija nekih 50 tisuća kuna, Hrvatske vode i općina Berek financirali smo riješiti. Počet će uskoro i radovi na sanaciji klizišta u mjestu Krivaja. Nakon 2 godine od elementarne nepogode, cesta će tako napokon biti otvorena za sva vozila. Krapinsko-zagorska županija je oduvijek bila kraj u kojem su ljudi rado uzgajali poljoprivredne kulture, a viškove su prodavali na tržnicama kojih je bilo u svakom mjestu. Dolaskom trgovačkih lanaca te tržnice su se ugasile. U nekoliko posljednjih godina povećao se broj obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava i pojavila se potreba za ponovnim otvaranjem zelenih tržnica. Jedna takva je otvorena i u Bedekovčini. Zelene tržnice su nekada bile normalne u svim mjestima u Krapinsko-zagorskoj županiji, ali ih je dolazak velikih trgovačkih lanaca istisnuo. Danas imamo sve više i više dobrih OPG-ova koji imaju dobru poljoprivrednu proizvodnju i treba im ovakvi prostori gdje mogu plasirati svoje proizvode, da nemaju velikih transportnih troškova, a s druge strane mi kao županija i općina moramo dobro brendirati te zelene tržnice i moramo im
pomoći da privučimo kupce. Prema tome, to je ovak na izgled vrlo jednostavna varijanta, ali po meni jedina moguća. Općina Bedekovčina je početkom godine prijavila na natječaj Ministarstva graditeljstva projekt zelene tržnice za koju su dobili sredstva u iznosu od 100.000 kuna. Nabavili smo štandon, nabavili smo suncobrane, nabavili smo vage, nabavili smo rasade vitrine, znači da omogućujemo svim bakicama da dođe tu sa sirom, vrhnjem i jajima, da imaju normalne uvjete i u ljetnim mjesecima. Imamo znači, i ove suncobrane koji u slučaju jakog sunca će njima omogućiti normalan rad. Želja nam je da naše proizvođače, da im omogućimo čim bliži kontakt kupcima, znači da plasiraju svoje proizvode, da ih upoznaju sa tim kupcima, da se napravi jedan kontakt i povjerenja između kupca i proizvođača. Najamnina za štandove se mora plaćati jer je tako regulirano zakonom, pa je općinsko vijeće donijelo cjenik za svoje korisnike. Naši OPG ima mogućnost mjesečni najam ovakvog jednog štanda je 100 kuna. To nisu velika sredstva. Znači, tu može dobiti, znači, ovisno potreba. Ako treba vagu, dobije baždarenu vagu koju može imati na korištenje tokom svojeg toga radnog vremena. Imamo mogućnost, rekli smo, rasadnih vitrina. Znači, može dobiti za svoje proizvode rasadnu vitrinu da može imati uvjete, da može svoje proizvode čuvati na normalnoj temperaturi. I to sve za 100 kuna. Proizvođači cvijeća štand plaćaju 200 kuna, a ostalima koje ne spadaju poljoprivredne djelatnosti je cijena 350 kuna mjesečno. Postoji mogućnost kupnje dnevne karte, ali ona je predviđena samo za povremene korisnike zelene tržnice, jer se redovnim korisnicima taj iznos isplati kroz nekoliko dana. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama jer slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri.